cool. And wine and conversation are flowing freely. He'll never forget. Such a soul pulls you all in that compartment. It's delicious, Bob. Thank you. I've never tasted anything like it. Tell us, how do you make this? Sure. First of all, you start with 3 pounds golden retriever, well marinated, and then you take what did they say? Golden retriever? Oh, I forgot. You are Americans with your love affair of dogs. But you look like you saw a ghost. I'm just kidding. There is nothing but plain old beef. What? You're not going to eat it now? It's a bit hard to get that image out of my mind. A golden retriever, a dog, an animal on my plate. Disgusting. That's just, it's not normal. Da, kakav je naš odnos prema životinjama i zašto jedne životinje nastradaju, a druge životinje ne. I možda ćete i vi o tome imati svoj stav, jer to je tema na koju nas podsjeća sa svojim izrazom karnizam naša gošća, doktorica Melanie Joy, američka sociologinja i psihologinja sa učište Massachusetts u Bostonu. Dobro jutro, dobro nam došli. Thank you. Thank you for having me. Ja ću još odmah na početku reći, dakle, autorica ste mnogobrojnih članaka o psihologiji, pravima životinja i socijalnoj pravdi, autorica ste raznih priručnika za aktiviste. Vaša knjiga Zašto volimo pse, jedemo svinje i nosimo krave prevedena je i na hrvatski. U njoj se uvodi pojam karnizam koji potiče na razmišljanje što utječe na izbor naše hrane i kako. Doktorice Joy, većina ljudi smatra da voli životinje, osnovom i Karmela smatra da voli životinje i ja smatram da volim životinjem. Je li to točno po vašem mišljenju i što znači za karnizam? Dakle, to je doista istina. Većina životinja voli, odnosno većina ljudi voli životinje i ne želi da one pate. I doista okruženi smo primjerima u kojima su ljudi dobri prema životinjama. To je ono što poučavamo našu djecu isto tako. Ne želimo da oni budu grubi i nasilni prema njima. Međutim, isto tako ih učimo i da jedu životinje. I tu postoji ta diskrepancija upravo između naše želje da budemo dobri prema životinjama, ali da ih istovremeno i jedemo. I postavlja se pitanje iskustva, odnosno osobnog stajališta prema određenim vrstama životinja. Usto se veže pojam karnizam koji dopušta da jedemo neke životinje. Da bismo još bolje shvatili vašu ideju i vaše objašnjenje i uspostavljanje pojma karnizam, trebamo ga staviti u odnos prema pojmu specizam. Dakle, specizam je ideologija koja omogućuje karnizam. Specizam je na neki način pod ideologija karnizma, kao što je antisemitizam pod ideologija rasizma. Sir Paul McCartney je jednom rekao, kad bi klaonice imale staklene zidove, svi bi ljudi bili vegetarijanci. Znaju li ljudi doista pravu istinu o industriji hrane, odnosno kakav je vaš pogled na industriju hrane? Doista ljudi nisu svjesni što se krije iza zatvorenih vrata u čitavoj toj industriji, u industriji hrane. Odnosno, mnogi pate da bi omogućili normalno funkcioniranje takve industrije. I doista postoji snažno nastojanje i snažna želja da se ljudi spriječe, odnosno da znaju zapravo što manje o tome nevidljivom sustavu iza kojeg se potom krije i moj pojam karnizam. Dakle, sve to vodi jedna nevidljiva ruka i svi smo zapravo indoktrinirani. Nismo niti svjesni koliko je naš slobodni izbor ograničen. Zašto je važno promišljati naš odnos prema životinjama?
Dakle, to je nešto što je bitno za sve nas. Riječ je o sustavu viktimizacije i kako bismo kao ljudi zapravo sudjelovali u tim neljudskim praksama, moramo biti svjesni i druge strane, odnosno kako bismo spriječili upravo funkcioniranje nas kao ljudi u tome sustavu. Treba se udaljiti od karnizma i shvatiti da smo mi isto žrtve karnizma, odnosno takvog sustava vjerovanja. I moramo doista kao inteligentna bića znati da je govedina, na primjer, ili svinjetina isto tako štetna za naše zdravlje, a utječe i na naše suosjećanje kako prema životinjama, tako i prema ljudima. Koje je vaše mišljenje, trebamo li kao ljudska vrsta promijeniti svoj odnos prema životinjama? Mislim da bismo, upravo zato što je riječ o istom mentalitetu, o istim zapravo psihološkim obrascima koji se ponavljaju i u eksploataciji ljudi, odnosno u iskorištavanju ljudi. Potrebno je dakle promijeniti mentalni sklop kako bismo naš svijet temeljili na pravdi, na suosjećanju, autentičnosti i demokraciji. Ja ću reći još i ponoviti, održat ćete predavanje i predstavljanje knjige Zašto volimo pse, jedemo svinje i nosimo krave u 18 sati u Zagrebačkom Kicu u Preradovićevoj 5. Bićete sutra u 13 sati u Gradskoj i Sveučilišnoj knjižnici u Osijeku s istom temom. Našim gledateljima podijelit ćemo 5 knjiga, dakle treba brzo okrenuti naš broj telefona i možda upravo vama dođe ova knjiga. I sad samo ako se možemo vratiti na početak, ovaj spot smo vidjeli, što onda je to u nama da recimo bi nam se možda gadilo pojesti zlatnog retrivera ili akvarijsku ribicu, a ne bismo oklijevali pojesti odlično začinjen goveđi steak? That's a great question. To je sjajno pitanje. I upravo se zato veže pojam karnizma koji nas uči kako ne osjećati upravo ove osjećaje koje osjećamo prema psima, na primjer, prema nekim drugim vrstama životinja. I dakle, nevjerojatna je ta klasifikacija životinja prema tome koje su životinje jestive, a koje nisu, odnosno što bi bilo gadljivo pojesti, a što ne bi. Doista, karnizam je nešto što nas uči tome da su nam određene životinje odbojne kao hrana, a druge ne. A svatko od nas može prema ovoj problematici imati i postaviti svoj stav ili barem o tome razmišljati. Doktorice Joy, hvala vam lijepa što ste vi naša gošća. Thank you so much for having me. Hvala vam što ste me pozvali.